Dobrodošli u naš novi video. Evo, danas vam govorim o nacionalnom danu o međunarodnom danu epilepsije i nacionalnom danu oboljelih od epilepsije. Znači, obilježava se 14.2.2022. godine. Glavna manifestacija se održava u Šibeniku ove godine. Evo ga ovako, sad ću vam reći dalje. Kao dan visokog senzibiliteta za potrebe djece i svih osoba s epilepsijom, ovaj se dan obilježava na svim kontinentima i u više od 100 zemalja svijeta, te je proglašen najutjecajnijim međunarodnim danom. Dan je osnovan 2008. godine inicijativom djevojčice Cassidy, Megan, njenih roditelja i udruge za epilepsiju iz Nove Škotske u Kanadi. Zbog osjećaja usamljenosti i nerazumijevanja, Cassidy, koja je tada bila 9-godišnja djevojčica s epilepsijom, izrazila je želju da svima govori o epilepsiji i da pokaže kako se ljudi s epilepsijom ne razlikuju od drugih ljudi. Svake godine 120 od 100.000 stanovnika ima prvi epileptički napadaj, a to znači ukupno 6.000 stanovnika u Hrvatskoj. Epilepsija svake godine bude dijagnosticirana kod 50 od 100.000 stanovnika, predstavlja 2.500 novih pacijenata godišnje, a najveći broj bolesnika s novonastalom epilepsijom su djeca od do 2 godine i stariji iznad 65 godina. Evo, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu.